U anketi smo između ostalih pitali putnike koliko vrednuju svoje vrijeme. Imali smo dva pitanja. U prvom pitanju pitali smo putnike za određeno vrijeme kraće plovidbe koliko su spremni platiti. Dakle, kada bi plovidba trajala nekoliko minuta kraće nego što sada traje, nego što je trajala u ožujku 2015. koliko su kuna spremni platiti. Zatim smo te podatke podijelili sa brojem minuta, dakle dobili smo ovdje odgovor koliko su putnici spremni platiti za jednu minutu kraću plovidbu. Prosjek njihovih odgovora je 1 kuna. Ovaj podatak je moguće iskoristiti kod ono što smo ranije vidjeli u jednom od prošlih videa o tome koji je odnos financijskih kriterija i ovih tehničkih kriterija kod davanja koncesije. Naime, ovdje je moguće, iz ovih podataka je moguće preuzeti da jedna minuta kraća plovidba donosi vrijednost od otprilike 1 kunu svakom putniku koji na tom putovanju plovi. Također, postavili smo drugo pitanje putnicima. Kada bi im se ponudilo da linija kasni za određen broj minuta uz refundaciju troškova njima, koliko bi tražili da im se plati? Prosjek njihovih odgovora je bio da su tražili oko 7 kuna za 1 minutu kašnjenja. Međutim, ove podatke treba tumačiti s oprezom. Naime, varijacije među ispitanicima su bile jako velike. Tako da, kad pogledamo medijan, dakle, većina putnika nije htjela ništa platiti za kraću plovidbu, niti je tražila bilo kakvu naknadu za dulju plovidbu. Znači, kada bi povećali cijenu karte za 1 kunu i imali 1 minutu kraću plovidbu, to ne bi odgovaralo većini putnika. Makar u prosjeku smo dobili ovu vrijednost od 1 kune za 1 minutu kraću plovidbu. Riječ je o tom da medijan i prosjek su različite vrijednosti. Medijan znači što odgovara većini putnika, a prosjek odgovara odgovor na pitanje, dakle, kad uzmemo, dakle, prosjek je ono što dobijamo kao ukupnu vrijednost koju su naveli putnici podijeljeno sa brojem putnika. Naravno, pogledajte, ako imate recimo 7 putnika od kojih je jedan naveo vrijednost 7 kuna za minutu, a ostali su naveli 0 kuna za minutu, imate prosjek 1 kunu po minuti, a u stvari većini putnika ne odgovara ta veća cijena, njima oni zapravo nisu ništa spremni platiti za kraću plovidbu. Ovdje su ti podaci u tablici, pokušali smo ih podijeliti na, znači pokušali smo putnike podijeliti u grupe. Ovdje su putnici koji putuju s otočnom kartom, s pokazom, umirovljenici i putnici koji putuju s redovnom kartom. Ono što možemo vidjeti je da putnici sa redovnom kartom su spremni platiti nešto više u odnosu na otočane i one koji su s pokazom. Međutim, s obzirom na ove podatke o medijanu, za sve ove grupe i podgrupe koje smo istraživali, uvijek je medijan bio 0 kuna. Koji je zaključak? Zaključak je da će se putnici pobuniti kod svakog povećavanja cijene karte. Međutim, zaključak je da kraća plovidba zbilja donosi korist putnicima i možemo vrednovati tu kraću plovidbu sa 1 kunom. Po minuti po putniku. Na taj način je moguće uspostaviti odnos između onog što smo ranije naveli kao tehničke kriterije kod dodjeljivanja koncesije i vrednostno, odnosno financijske kriterije kod dodjeljivanja koncesije. Tako da, na primjer, ako brodar ponudi brži brod koji plovi 1 minutu kraće, s obzirom
na javnu korist, znači opću korist za ukupnu populaciju od 1 kune po minuti po putniku, može se odrediti da bi agencija trebala biti spremna financirati znači takav brži brod koji plovi jednu minutu kraće s iznosom 1 kuna puta broj putnika koji plovi na toj liniji i na taj način zapravo uključiti ovaj odnos u one kriterije o vrednovanju ponuda koje stižu kada se raspisuje koncesija.